Poštovani čitatelji i gledatelji portala Dnevno Ba, danas naša ekipa u jednom ugodnom društvu s poznatom odvjetnicom iz Mostara, gospođom Nadom Dalipagić, jedna svakako vrlo zanimljiva osoba iz mnogo razloga i naravno samim time zanimljiva za jedan razgovor koji smo odlučili voditi povodom nekih aktualnih tema u Bosni i Hercegovini, ali isto tako općenito vezano za rad sudstva, tužiteljstva i sličnih institucija u našoj zemlji. Za sam početak pozdravljamo gospođu Dalipagić. Hvala, hvala na pozivu, pozdravljam jasno sve naše čitatelje i gledatelje. Evo, konkretno, najvažniji razlog našeg sastanka, aktualna tema oko slučaja Meso, brand, kako ga već nazivaju, bili su različiti nazivi te akcije, konkretno rećemo uhićenje braće Lijanovići i njihovih najbližih suradnika poput ministra Bahilja i tako dalje. Vi ste jedna od odvjetnica u predmetu, znamo odnedavno oni su na slobodi nakon što su dio vremena proveli u pritvoru. Kakva su vaša viđenja cijelog ovog slučaja? Pa evo, znači, počet ćemo u stvari od ovog posljednjeg rješenja, to je 24.10.2014. godine, doneseno je rješenje temeljem, naravno, žalbi odvjetnika osumnjičeni, kojima su osumnjičeni pušteni na slobodu, znači i ukinut im je pritvor. Ono što je zasigurno vrlo interesantno i što će sigurno imati određene velike, kako bi rekla, utjecaje na naredne procese, to je da je na određen način iskristaliziran odnos prema pritvoru. To je uvijek nekako vrlo interesantna tema, jer je pritvor, znači prvo zadiranje u, naravno, smanjenje slobode i tako dalje, no to je oduvijek bila interesantna mjera, bez obzira, znači, što je Zakon o kaznenom postupku Bosne i Hercegovine, odnosno Zakon o kaznenom postupku Federacije Bosne i Hercegovine, to što su propisani uvjeti, način određivanja pritvora, njegovo trajanje i tako dalje. On je uvijek podložan preispitivanju. Ono što je interesantno, znači, u ovom predmetu bilo da smo branitelji isticali da nisu bili uvjeti zakonom propisani za određivanje pritvora. Tu se prije svega misli, znači, na opći uvjet postojanje osnovane sumnje da je osumnjičeno to kasnije optuženi počinio određeno kazneno djelo i postojanje posebnih uvjeta. Što se tiče toga općeg uvjeta, znači to je postojanje osnovane sumnje. Ustavni sud, a i Međunarodni sud je rekao da je to postojanje osnovane sumnje, znači mora biti objektivnom promatraču jasno da postoji, znači, osnov za počinjenje tog kaznenog djela. A naravno, u kasnijem postupku kod podizanja optužnice, jasno kod izricanja presude, znači mora postati izvan razumne sumnje utvrđeno da je neko počinio to kazneno djelo. Ali, znači, kod određivanja pritvora mora postati jednom objektivnom posmatraču, znači mora biti potpuno jasno da postoji sumnja za počinjenje kaznenog djela. Što se tiče posebnih uvjeta, znači tu je, to je već jasno poznato, opasnost od bjegstva, opasnost od ucaja na svjedoka, opasnost će počiniti nova kaznena djela itd. Mi smo od početka, znači prvoga ročišta za određivanje pritvora, mi smo isticali branitelji da nema razloga za određivanje pritvora u osumnjičenima. Što se tiče bjegstva, javnosti je poznato da su oni već imali proces pred sudom Bosne i Hercegovine koji je trajao pet godina i nisu pobjegli, nisu zaista imali nikakvog razloga da bježe, posebno pri činjenici da imaju ovdje obitelj, da imaju svoja radna mjesta, a neki od njih su zaista... Znači li sve ovo da je ipak ovaj cijeli proces onda na neki način, kao što se kroz medije provlačilo, jednim dijelom politički montiran, znamo da se sve dogodilo neposredno pred početak predizborne kampanje u Bosni i Hercegovini, da su osobe koje su uhićene tom prilikom čelni ljudi Narodne stranke Radom za boljitak, stranke koje, evo, takvi su rezultati izbora, nakon izbora više gotovo da i nema u ovom opsegu u kojem je ona djelovala do tada.
Gledajte, mislim, ja sa sigurnošću ne mogu tvrditi da je to zaista politički montirana optužnica, ja sam profesionalac i tako dalje. No, međutim, da je nezgodno izabran tajming uhićenja, tu nema nikakve dvojbe. Znači, tajming je bio 2 dana prije pokretanja izborne utrke i tako dalje. No, ovo rješenje, znači apelacionog vijeća suda Bosne i Hercegovine, kako bi vam kazala, ohrabruje i daje zaista jednostavno za pravo da se mora poštivati zakon o kaznenom postupku i da bez obzira na donesena ranija rješenja zapravo ljudi su pušteni na slobodu i određene su i mjere zadržavanja, odnosno mjere koje omogućuju, znači, da se oni uredno javljaju i mjere zabrane, a znači pritvor kao najstrožija mjera je nepotreban u ovom slučaju. Jer vi imate, znači, mjere koje osiguravaju prisustvo sumnjičenih, odnosno kasnije. Kakva su vaša očekivanja što se tiče samog daljeg postupka, što možemo očekivati, koliko nam možete reći u tom smjeru? Znači, predmet je u fazi istrage i mi doista nemamo dokaze, jer tek u momentu podizanja optužnice i potvrđivanja optužnice obrana ima mogućnost uvida u sve dokaze, odnosno ima pravo da ih fotokopira i tako da. Tek kad bude podignuta optužnica, ukoliko bude podignuta, mi ćemo vidjeti zapravo kojim dokazima tužiteljstvo raspolaže i jasno, temeljem toga će se obrana opredijeliti kako će izvoditi svoju obranu. Jer vi znate i na samom suđenju, znači ide sa čitanjem optužnice, pa iđe dokaza tužiteljstva, obrane i tek onda se donosi presuda. Općenito, kad se radi o tim velikim političkim procesima u Bosni i Hercegovini, bilo ih je evo i u posljednje vrijeme, zadnjih godina, ali nekako narod sve manje vjeruje institucijama vlasti, sudstvu i tužiteljstvu, jer svjedoci smo dosta tih procesa bude pokrenuto, ali uhićene osobe isto tako vrlo brzo se ponovno nađu na slobodi. Usporedbe radi u susjednoj Hrvatskoj, izuzev aktualnog slučaja Milana Bandića, zagrebačkog gradonačelnika, imali smo neke druge slučajeve gdje su uhićene osobe završile uistinu iza rešetaka. Znači, tamo su očito prethodno odrađene stvari koje je trebalo odraditi da bi oni bili uhićeni, a ovdje nekako dojam je u javnosti da se prvo ljudi uhićuju, neću ulaziti u to koliko su krivi ili ne, a nakon toga im se tek pokušava nešto dokazati. Kako vi gledate na te stvari i koliko narod u Bosni i Hercegovini može vjerovati i sudstvu i tužiteljstvu, kako na višim, tako i na ovim nižim razinama vlasti? Gledajte, mislim, sud u svakom slučaju treba poštovati i tu nema nikakve dvojbe. Ali, prilikom određivanja pritvora, znači i čovjek koji se nađe u pritvoru, ne znači da će kasnije biti osuđen, kao isto što ne znači ako se čovjek brani sa slobode, da neće njemu biti donesena presuda. Ali je činjenica, znači, da su podizane neke optužnice za koje nije bilo dovoljno dokaza. Sam zakon kaže, znači, tužitelj podiže optužnicu kad ima dovoljno dokaza da je određena osoba kriva. Zakon o kaznenom postupku također kaže, ako postoji bilo kakva dvojba, znači i sumnja u neki dokaz i tako dalje, uvijek se, znači, ide u korist osumnjičenog. U čemu je tu, znači, kako bi kazala, ako ima problema, u čemu je problem? Znači, problem je u tome što se ne može optužnica dizati samo temeljem nekih indicija, temeljem nedovoljno dokaza. Tužitelj kad ustaje optužnicom i šalje je na potvrđivanje nadležnom sudu, on mora imati dovoljno dokaza da je ta osoba počinila kazneno djelo. Normalno, svaka optužnica ne mora rezultirati osuđujućom presudom. Zakon je predvidio i oslobađajuće presude, jasno. Ali ako postoji veliki broj presuda u kojoj su oslobađajući i ako padaju optužnice i na prvom i na drugom stupnju, to ipak treba biti znati, znači da nisu optužnice dovoljno dobro pripremljene. Kažem, tu treba posebno voditi računa da postoje, znači, zakonski dokazi, da imamo sigurno u ovom momentu izuzetno jaku odvjetničku, kako da kažem, struku, koja zaista izuzetni, to su izuzetni poznavatelji zakona, naravno neću kazati da nisu tužitelji i suci, mislim, ali kažem, svaka optužnica sigurno dolazi na jedno veliko preispitivanje i na jednu, kako da kažem, znači mora postati dovoljno dokaza da je stvarno osoba počinila u cijenom kaznenom. Koliko je problem kod nas to što sama politika na te ključne dužnosti
sudstvu imenuje osobe, a ne da imamo neki, ne znam, neovisni odbor koji bi o tome trebao voditi računa, jer onda te osobe s vremenom više ili manje padnu pod utjecaj politike, naravno ne sve osobe, ali sigurno da ima takvih pojava, pa evo imamo sve veći broj slučajeva gdje se posebno tim većim nekim procesima traži izuzeće ove ili one osobe. Dajte, znači postoje Visokog sudbenog i tužiteljskog vijeća koje je zapravo nadležno za imenovanje sudaca i tužitelja, mislim da se mnogo uradilo na neovisnosti pravosuđa. Znači to je jedna posebna institucija koja je nadležna, znači, za imenovanje sudaca i tužitelja, odnosno praćenja njihovog rada, kasnije disciplinske postupke itd. Dakle, ono što ja uvijek ističem da je najbitnije zapravo poštivanje procedure. Jer za svakoga od nas, i za sudstvo, tužiteljstvo i odvjetništvo, znači postoje nadležni organi kojima podnosimo svoja izvješća, odnosno kojima odgovaramo za svoj rad. Ne samo da je to zakon o kaznenom postupku, recimo to kad govorimo o krivici i kazneni zakon, nego i znači imamo svoje krovne institucije, suci, tužitelji, Visoko i sudbeno tužiteljsko vijeće, a mi odvjetnici federalnu komoru, federalnu odvjetničku komoru. Dakle, i ne samo znači da smo određeni u svom ponašanju zakonom, nego i svatko od nas ima svoju etiku, odvjetničku, tužiteljsku i sudačku, a vi znate znači da je moguće pokrenuti disciplinske postupke protiv svakoga od nas koji ne radi kako treba. I mislim da je jasno sve regulirano zakonom, znači i bitno je jednostavno poštivanje procedure. Gledajte, ukoliko ono što je također bitno, mislim, jeste da svaka odluka je normalno je moguće preispitivanje te odluke. I mi ste svjedoci, recimo, da je sud Bosne i Hercegovine donio presude za ratni zločin, gdje se bilo u situaciji, recimo, da sud Bosne i Hercegovine može osuditi u 40 godina, a županijski sud na 15 godina, je tako da sudlo po različitim zakonima. To je nešto što stvarno se moralo promijeniti. Ali evo, kažem, sad imamo presudu suda u Strasbourgu koji je jasno rekao da su odvjetnici u svojim žalbama, apelacijama, mir, apsolutno pravo. Jer se znači uvijek sudi prema zakonu koji je vrijedio u vrijeme izvršenja kaznenog djela, odnosno uvijek se sudi po zakonu koji je bolji, ide u prilog optuženom. Kako vi odvjetnice gledate na saznanje ti neki veliki slučaj koji se vode u Bosni i Hercegovini, pa različiti medijski pogledi, evo slučaj Zijada Turkovića koji je dosta aktualan u Bosni i Hercegovini, prije svega u Sarajevu i u sarajevskim medijima, pa imamo dosta različito viđenje cijele situacije od početka tog procesa pa do današnjih dana u tom slučaju, a slično i s nekim drugim slučajem. Gledajte, mislim, ja nisam u ovom predmetu Turkovića, normalno ne bi mogla govoriti o predmetu jer nije ni moj predmet, ali evo ovo što znam naravno od kolega i ja sam iz medija. Mislim da je tu bilo neki značajni propusta u prvostupanjskom suđenju i kažem, svaka odluka je, može se preispitivati i to je ta sreća upravo da se može preispitivati. No, međutim, ja bih samo htjela, sad ste me potaknuli, da kažem da sam ja uvijek bila veliki pobornik prisustva javnosti na suđenjima. Jer gledajte, mislim, tu nema nikakve dvojbe da je sud Bosne i Hercegovine uradio veliku stvar. Mislim da su novinari zapravo došli na suđenja i izvještavaju. Sud nema razloga, kako bih rekla, da se plaši, znači, iznošenja tih procesa u javnosti. To ima, naravno, i preventivno dejstvo i tako dalje. Ali dobro pripremljen proces, javnost će se upoznati. Znači, da li je osnovana optužnica koja je podignuta, koji su razlozi za donošenje neke presude, odnosno koji su razlozi da ta presuda padne na apelacionom vijeću i na prvostupanjskom. Dobro, evo jedan isto aktualan slučaj, regionalni pa i više od toga, slučaj Josipa Perkovića koji je sada pred istražnim organima u Njemačkoj u pritvorskoj jedinici, i on i gospodin Zdravko Mustač. U posljednje vrijeme je aktualna priča Ivana Lasića, zvanog Orankić iz Širokog Brijega, kojeg će navodno isto tako tražiti njemačke vlasti. Povremeno se bar takve informacije provlače u javnosti, neću ulaziti koliko u svemu tome ima istine. Mi imamo informaciju da ste vi zastupnica gospodina Lasića u tom eventualnom slučaju. Je li to točno i što vi očekujete od tog slučaja? Dakle, ja jesam braniteljica gospodina Lasića i točno je da je on prošle godine saslušan
u svojstvu osumnjičenoga, normalno Bosna i Hercegovina ne izručuje svoje građane, ali točno je znači da je on u svojstvu svjedoka dobio poziv od Vrhovnog suda Minhena da se pojavi na svjedočenju veljače 2015. godine, dakle u svojstvu svjedoka. No, mi smo izvijestili Vrhovni sud Minhena da on neće prisutati, ne zato što on to ne bi htio, nego zaista nije omogućio, čovjek je starije dobi i zdravstveno nije dobro, mislim on ne bi mogao zaista podnijeti putovanje do Minhena. Mi smo već izvijestili sud u Minhenu o tome, a jasno, također smo izvijestili sud da je on spreman, ukoliko bi to nešto, ukoliko postoji mogućnost i sud bi to prihvatio, da sljedeće eventualno putem linka ili u županijskom sudu Mostar ili Široki. Znači, gospodin Lasić nije osumnjičen, nego je samo u svojstvu svjedoka. On, znači, na Vrhovnom sudu Minhenu, u procesu koji se trenutno vodi, znači nije osumnjičen, nego je pozvan u svojstvu svjedoka. Dobro, hvala vam još jednom, evo, ja ne znam, za sam kraj, ali vi imate još nešto dodati, reći, spomenuti iz cijelog ovog opisa što smo ukratko spomenuli, imali još neki zanimljiv slučaj o kojem bi voljeli govoriti? Pa evo, ja samo hoću da kažem da je meni žao što se određenim prijepiskama i tako dalje između institucija pravosuđa ipak došlo do jedne negativne reakcije u javnosti, do jednog nepovjerenja i tako dalje. Mislim da su to neke, kako bih kazala, nepotrebne vrste komunikacije. Ja duboko vjerujem zaista u pravosuđe. Kažem, može biti grešaka i kod podizanja optužnice i kod suđenja, ali svaka presuda i svaka odluka bilo koje pravosudne institucije zaista podleže provjeri. I kažem, za mene je stvarno definitivna istina pravomoćna presuda u bilo kojem predmetu. I zato kažem, stvarno imam duboku vjeru u pravosuđe, normalno ne kažem da nema negativnosti i pogrešnih utjecaja i tako dalje, ali na kraju pravomoćne presude mislim da uvijek bude prava istina. Slažemo se, vama hvala još jednom na ovom razgovoru i želimo puno sreće vašem daljem radu. Hvala vam.